175 svijeća i molitva za slugu Božjega Josipa Stadlera. Za 175 godina od njegova rođenja i krštenja. U znak zahvalnosti za sva djela milosrđa i čovjekoljublja kojima je zadužio mnoge generacije. Želimo se sa zahvalnošću spomenuti tim više što je to 175. rođendan i krsni dan sluge Božjega, da si kao Brođani posvješćujemo da je među nama rođen i rastao, odgajan u istinskom ljudskom duhu i kršćanskom duhu jedan veliki čovjek. I čovjek koji je živio sveto, koji se trudio biti istinskim Kristovim učenikom. Stadler je bio veliki borac za dobro čovjeka. Njegova najtrajnija baština družba je sestara služavki malog Isusa, koje je okupio sa željom da skrbe za siromašnu i napuštenu djecu, za starije osobe i siromahe. Već gotovo 16 godina traje postupak za beatifikaciju i kanonizaciju Stadlera, o čijim velikim djelima još mnogi Brođani, nažalost, ništa ne znaju. To je jedini čovjek sa ovih područja za koje se vodi postupak za uzizanje na čast oltara. Ja ne znam koliko smo mi toga svjesni. Dakle, ne samo Broda, nego puno šire okolice i ovoga dijela naše domovine. Tako da, tim više je to jedna, znate, njegov život, bogatstvo njegova života, svetost njegova života je jedna obveza. Jer je to naša baština, a onda isto i nadahnuće. Stoga je ova jubilarna godina dobra prilika da više upoznamo lik i djelo Josipa Stadlera, kaže župnik Lenić, jer puno toga možemo naučiti od njega, pa i već se pouzdavati u njegov zagovor kod Gospodina. Sluga Boži nam može i treba biti već zagovornikom i smijemo se utjecati njemu u zagovor da on razumije naše i brodsko i hrvatsko danas i da to stavlja pred Boga i moli to istinsko Božje svjetlo. Mi smo ovdje zapalili 175 svjetiljki. Dakle, želimo prepoznati to svjetlo iz njegova života i želimo unositi svjetlo u stvarnost svoga života. Da uistinu, kako sam rekao iz jedne pjesme, zapalimo svjetlo svojim životom. Ime i baština Josipa Stadlera treba biti na čast gradu Slavonskom Brodu i uzor vjernicima. Treba nam značiti jako puno u stvari i ostati zlatnim slovima upisan u povijesti Slavonskog Broda prvenstveno, ali hrvatskog naroda. Bio je velik čovjek. Samo što je to, mislim, Brođani smo tu i slabo znamo o tom velikom čovjeku koji zbilja zaslužuje više malo od naših Brođana da ga poznaju i da se malo to više o njemu zna. Znamo da je naš Brođan, da je bio prvi vrh bosanski nadbiskup. Znamo da je osnovao naše sestre koje žive u našem susjedstvu, koje su oplemenjene našu zajednicu. Što bi trebalo? Trebali bi se uključiti da budu članovi produžena ruka časti sestara, članovi prijatelja malog Isusa da budu i da se ne boje nikoga da budu i da služe i pomažu časnim sestrama. A upravo su sestre služavke maloga Isusa, poznatije kao Stadlerovke, u Brodu ostavile značajan trag, posebice u župi Uznesenja Marina u Brodskom Vinogorju, služeći ponajprije djeci i malom čovjeku, ali i šireći molitvu za proglašenjem blaženim svoga utemeljitelja Josipa Stadlera. Središnji program proslave 175. obljetnice Stadlerova rođenja i krštenja sa svečanom misom koju će predvoditi nadbiskup Đuro Hranić je ove nedjelje 28. siječnja u župnoj crkvi Gospe Brze pomoći, a svakako će i jedan od najvećih događanja u znaku ovog jubileja biti i svečano otvorenje i blagoslov spomen doma Josipa Stadlera u svibnju ove godine u Brodskom Vinogorju.